veće dobro veće, prate vesti, ovo se dobiš dana po našim isporukama. U Srbiji 26 primjenut COVID-a, više 7.720 obola. Preki Pučić i Angela Merkel razgovarao se predsjednicima sadnicima u Berlin. Vreme se prosunče topli do 32 stepena. A u nas tako veste vidjet ćete. Zašto dječaci ima samo mališanima i građanima. Jer kreće nastupit će mogu života.